možda niste znali da je prvi sat nakon buđenja najvažniji i od njega zavisi kako ćemo provesti ostatak dana. Ovim savjetima otvorite se za sveža i vedrija jutra. Prvi korak. Već u krevetu kada otvorite oči, recite sebi: danas je baš dobar dan. Danas će biti odličan dan. Ustanite iz kreveta i zahvalite se svom tijelu što vam dobro služi. I uradite neke vježbe istezanja. Nakon toga recite sebi: danas kreiram predivan dan i predivnu budućnost. Na taj način usmjerite sebe na bilo kakav pozitivan ishod. Drugi korak bio bi: svakodnevno izgovarajte pozitivne afirmacije uz svoju jutarnju aktivnost. Znači, dok perete zube, umivate se, pijete kafu, doručkujete ili dok se vozite na posao. Izgovarajte afirmacije poput: ja sam magnet za predivne stvari. Svaki dan mi donosi nove prilike. Ja sam radost, sreća, veselje. Meni uvijek sve dolazi u pravo vrijeme. Ja sam zdrava i voljena. Sami birajte afirmacije koje vam najviše odgovaraju. Treći korak bio bi pozitivna jutarnja meditacija. Ljudi često imaju izazov sa meditacijom i najčešće se dešava da taj korak preskoče. Ali kada bi znali i kada bi bili svjesni koliko je meditacija moćan alat i kada bi znali sve koristi meditacije, vjerujte mi, nikada, ali baš nikada je ne bi propustili, čak ni kad bi nekud kasnili. Najčešća izjava koju ljudi koriste jeste da ne znaju kako meditirati. No, pripremila sam vam primjer kratke meditacije sa kojom zaista nećete imati nikakvih poteškoća, a vrlo lako se pamti. Ne trebate ni muziku, ni slušalice. Potrebno je jedino da zapamtite ove riječi i dok ležite i sjedite, to zamišljate. Zamislite da stojite u hodniku svog života. Iza vas su mnoga zatvorena vrata. Vrata koja predstavljaju stvari na koje više ne mislite i koje više ne izgovarate. Iskustva koja više nemate. Ispred vas je hodnik kojem se ne vidi kraj. Primjećujete samo brojna vrata. Vrata novih iskustava. Zamislite kako hodate i otvarate vrata najljepših iskustava, sreće, mira, ozdravljenja, blagostanja i ljubavi. Tu su i vrata razumevanja, saosjećanja, opraštanja. Tu su i vrata slobode, vrata samopouzdanja i neizmjerne ljubavi prema sebi. Sada su sva ona vrata ispred vas. Koja vrata ćete prva otvoriti? Vjerujte unutrašnjem vodiču koji vas vodi prema onima iskustvima koja su za vas najbolja i koja omogućavaju napredak. Bez obzira na to koja se vrata otvore ili zatvore, ne zaboravite da ste uvijek sigurni. Pratite ove savjete kako bi napravili dugoročnu promjenu u vašem životu i počeli živjeti život iz snova. Zaslužili ste to.